Nije prihvatljivo na način kako je to premijer Plenković zamislio. Bilo bi najbolje, najkorektnije, najviše fair prema narodu Republike Hrvatske da se raspišu novi izbori. Jer kad gledamo period vladavine gospodina Plenkovića, on je promijenio više 15-16 ministara. I sad vidjet ćemo u Saboru na kraju krajeva kad to dođe na plenum, se može se stvoriti ta kritična količina političke snage da ga uvjerimo da raspiše nove izbore. A ovo spajanje Ministarstva branitelja i Ministarstva obrane radi kadroviranja isključivog interesnog povezivanja i dugoročnog zbrinjavanja ministra Tome Medvjeda i potpredsjednika vlade je katastrofalno loša ideja. Ona degradira i onako strašno loše stanje u resoru Ministarstva hrvatskih branitelja u periodu kada imamo strahovito važne projekte u Ministarstvu branitelja gdje se svakodnevno povećava broj branitelja na dnevnoj bazi, gdje se civilne žrtve rata također sad po novom zakonu otvaraju nova pitanja, i sada to ministarstvo svesti na jedan odjel ili sektor u Ministarstvu obrane je doista neshvatljivo i doista jedan prijezir prema hrvatskim braniteljima koje eto čak ne zaslužuju više da imaju ministarstvo u kojem će biti praktično njihov dom gdje mogu rješavati nagomilane probleme. Ta populacija stari, a problemi ostaju, i sada bi sve to skupa samo radi ministra Tome Medveda i radi komocije gospodina Plenkovića trebalo staviti Ministarstvo obrane. Nedopustivo, neshvatljivo, mi ćemo poduzeti sve, pa ako treba i prosvjede, da dademo do znanja da je to loša odluka.